Poštovani slušatelji, dobar vam dan na početku novog izdanja emisije Petkom u 16. Današnji gosti u studiju Radio Vrbovca dolaze nam iz Vrbovečke udruge mladih. Sigurna sam već svima dobro poznati. S nama su Ena Juričić, Mario Bažant i Augustin Koprić. Dragi gosti, dobar dan i dobro nam došli. Hvala. Dobar dan i vama i vašim slušateljima. Evo za početak nekako smo u tom blagdanskom raspoloženju, pa možemo krenuti s vašim adventskim aktivnostima. Ponovo i ove godine prekrasni sobovi u našem gradskom parku. Možete nam ispričati kako je uopće protekla ta cijela priprema za advent? Tako je, da, i ove godine smo bili aktivni, imali smo puno i božićnih aktivnosti, odnosno aktivnosti vezanih uz advent, uz stručno vodstvo naših umjetnika Valerije Jakoš i Petra Popijača. I ove godine smo, kao i prethodnih godina, izradili sobove od slame i pripadajuće saonice, i sobovi saonice su sada postavljeni u gradskom parku i osvjetljeni su, odnosno ukrašeni božićnim lampicama. Dakle, imali smo radionice izrade sobova koji su, kao što sam rekla, vodili Valerija i Petar, i svako ko je bio zainteresiran mogao se pridružiti i dobiti neka znanja o tome kako izrađivati različite skulpture od slame. Na taj način smo i mi doprinijeli i uređenju i ovom božićnom ugođaju našeg grada. Osim toga, sudjelovali smo i na manifestaciji Advent u Vrbovcu, koja još uvijek traje u organizaciji turističke zajednice grada Vrbovca. Prije 2 tjedna imali smo svoj adventski štand u centru i dijelili smo ga s udrugom Artoratori. Udruga Artoratori je izlagala i prodavala svoje radove, a mi smo između ostalog izlagali naše sapune koje je vrijedno izrađivala naša članica Ana Husinec. Riječ je o ručno izrađenim sapunima različitih boja i mirisa, jer Ana je koristila prirodne sastojke, metvicu, cimet, jabuku, bor, naranču i slično. Od ostalih božićnih aktivnosti drago nam je što smo uspjeli organizirati tradicionalni božićni koncert u garažama i nastupao je poznati cover band Cry Babies. Još jedna od aktivnosti koju smo imali povodom božićnih i novogodišnjih blagdana je bila i priprema i podjela božićnih paketa starijim i nemoćnim osobama s područja Vrbovca i okolice. To smo radili u sklopu projekta Stari mladi sretni, skraćeno SMS, koje provodimo u suradnji s gradskim društvom Crvenog križa Vrbovec, i ti paketi su sadržavali osnovne higijenske i prehrambene potrepštine, a svi korisnici kao mali znak pažnje još su dobili ove naše ručno izrađene sapune. Osim ove božićne akcije, u sklopu SMS-a smo tijekom ove godine imali još 2 velike akcije. Povodom Međunarodnog praznika rada dijelili smo porcije, 30 porcija graha korisnicima koji su također stariji i nemoćni, i povodom manifestacije Kaj su jeli naši stari smo također dijelili porcije graha kako bismo približili manifestaciju svima onima koji zbog svoje dobi, zdravstvenog stanja ili zbog korona mjera nisu mogli se s nama družiti u centru u kojem se zapravo sve odvijalo. Jako lijepo, vi ste uistinu vrijedni, ali vi niste vrijedni samo u sklopu adventa, nego možemo reći cijele godine. Pa ajmo kratko o pregledu godine. Što ste sve imali u proteklom razdoblju? Bila je tu i izložba 20 godina Vrbovečke udruge mladih, ali idemo po redu. Evo, ko će nam reći? Mario, možemo krenuti s vama. Od izložbe? Može, dakle, dio izložbe bio je prikazan čak i za Fest, ali to je jedan manji dio bio. To će Ena već spomenuti dok dođe do tog dijela. A sad smo u sklopu božićnog koncerta, to je bilo, znači, projekcija slika je išla na projektor i projekcijsko platno, i to je stvarno bilo nekih sat vremena materijala koji su se vrtile slike. Pa ne znam, baš presjek je nekih 20 godina, možda ako koja godina fali. I s tim da paralelno s tim onaj zid dok uđete odmah ispred vas ravno, to je isto Valerija naša uredila specijalno za tu priliku, i tu su bili postavljeni neki u okvirima plakati od tih koncerata. Mislim, koncerata i plakata mi imamo za 5 puta garažu oblijepiti. Od festivala, ne znam čega. Malo se to morali probrati. Ali smo morali malo probrati, tako da puno toga nema.
ali eto. Ali neka se zna da postoji zapravo cijela arhiva toga. I od ovih starijih članova smo dobili baš fotografije koje su isto, najmo reći, neke od 50 do 100 fotografija isto su na tom zidu postavljene. Tako da vas zanimljivo bilo čak i nama i njima dok su vidjeli to sebe, ne znam, prije 15 godina. Bilo je to smiješno dosta. Pa to je to biti što se tiče same izložbe. Ena? Dakle da, kao što si rekla, kroz cijelu godinu smo bili aktivni i ono što nam je drago što smo uspjeli kroz cijelu godinu usprkos mjerama, a opet poštujući sve propisane mjere zaštite protiv korone, organizirali naš redovni cijelogodišnji program, a to su u prvom redu slušaone i koncerti, tako da je naš član Voodoo Ray imao svoje nastupe, DJ Šanko također naš član je imao nastup i oni obilježili smo time i Halloween u garažama. Također smo gostili nekoliko vanjskih izvođača koji su imali svoje koncerte. Uspjeli smo zapaliti našu tradicionalnu vumzicu, kako mi zovemo, dakle taj krijest povodom Uskrsa, je da je to bilo u manjem krugu ljudi zbog mjera. Također, drago nam je što smo imali priliku ugostiti i gospodina Borisa Lajnera, dakle legendarnog bubnjara Azre, vještica Haustora. On je u garažama imao promociju svoje rock autobiografije pod nazivom Sve bio je ritam i zapravo predstavio tu svoju autobiografiju kroz razgovor sa svojom urednicom Jasminkom Mitrić. Također u kolovozu smo sudjelovali na Slamarami, to je bio projekt turističke zajednice grada Vrbovca koji je izvodila udruga Art Oratori u suradnji s nama, tako da su 4 mlade umjetnice i 4 umjetnika u centru Vrbovca tijekom 4 dana na gradskom parkiralištu izraživali skulpture od slame, a mi smo bili zaduženi za ovaj popratni glazbeni program. Također sudjelovali smo kao i prethodnih godina u akciji Zelena čiska, to je bilo u organizaciji grada Vrbovca, pa smo u suradnji uz pomoć komunalca čistili šumu u Ceriku. Tog dana smo a nastavno na tu akciju i na obilježavanje tog dana prikazali i film Kiss the Ground, to je bilo besplatno, organizirano besplatno kino na otvorenom. To je novi film, poznati dokumentarac koji zapravo istražuje, govori o rješenjima kako se nositi i što možemo i moramo raditi kako bismo spriječili sve ove klimatske promjene koje nam se događaju. Osim tog filma imali smo još filmskog programa, pa smo ugostili filmski festival iz Zeline pod imenom Diverzije i besplatno smo prikazivali kratkometražne filmove različite tematike. Također aktivno smo se umrežavali s drugim udrugama koji imaju slično djelovanje kao i mi, a s ciljem kako bi se povećala vidljivost svih nas i zapravo jačanje kapaciteta svih tih udruga. I riječ je o programu Aktivni u zajednici, a glavni pokretač te inicijative je regionalna zaklada za lokalni razvoj, zaklada Zamah. Dakle, zaklada Zamah je odabrala baš nas s ovog našeg područja i onda nas uključila u taj projekt, a s nama su u projektu bile i udruge Mladi Zamarov, udruga Kvark iz Križevaca i udruga za alternativnu kulturu i mlade iz Zeline, Zeline. Tako da ono što je svakako obilježilo ovu godinu je velik broj partnerstva, suradnje, tu nam je udruga Fice Hrvatska i slično. Ono što stalno imamo suradnju sa udrugom Art Oratori iz Vrbovca i sa mnogim drugima. Kroz cijelu godinu smo također provodili program koji smo nazvali Novi zvuk boja alternativnog kulturnog centra. S tim programom smo krenuli na proljeće i od tada smo pa gotovo bez prestanka, gotovo svakog vikenda se nalazili u garažama i uređivali smo i vanjski, a nakon toga i unutarnji prostor garaža. To je sve bilo s ciljem i edukacije, ali i razmjene nekog umjetničkog, slikarskog znanja i iskustava, ali i razvijanja umjetničkog potencijala mladih umjetnika s područja Vrbovca, tako da nam je bilo jako drago što se velik broj mladih s područja Vrbovca koje zanima likovna ili neka druga umjetnost uključio. Krenulo je s izradom murala, nakon toga smo oslikavali vanjsku pozornicu, oslikavali smo onaj zidić prema parkiralištu, dakle prema ulazu u garaže, oslikavali smo i vanjsku fasadu garaža, a onda smo krenuli sa uređenjem unutarnjeg prostora. Tu smo uređivali i nadstrešnicu.
Kad smo sjeli u studio, dogovorili smo se da će nam Mario reći zapravo nešto o tom uređenju nadstrešnice, pa evo sada mu prepuštamo riječ. To je zapravo na inicijativu Zamaha bila ideja njihova, jer, kako bi rekao, dok mi smo već tamo stalni i možda nemamo tu percepciju, utupili su nam možda opažanja. I onda su oni došli normalno izvana i su rekli, gledajte, nadstrešnica je katastrofa, ajmo to prvo onda ste se vi zabrinuli. Zabrinuli, čak su oni neka sredstva tu dali normalno i grad i županija i svi koji financiraju. I krenulo se to, i to isto, evo mogu priznat, stvarno dosta posla je bilo, ne znam, od samih, prvo smo morali grede pošmirilat koje su bile sa pregorenim uljem. I onda je to stvarno dosta bilo posla, pa smo prefarbali, onda su išle gore OSB ploče, pali im, tu sam isto pomogli ali Marija Klasić i prijatelj naš Petric koji stvarno volonterski su velik dio posla odradili. Mislim da nije to ne do 2 dana, to se pomalo ide kako ima vremena. Onda paralelno s tim, opet pod vodstvom Valerije, cijeli zid, taj frontalni, ne, smo pofarbali u bijelo i onda kako su oni, to su prije bili ulazi od garaža koji su sad zazidani, ima ih 5 komada, na svakom je naslikana jedna slika i to je više umjetnika sudjelovalo. Tako da recimo jednu sliku je naslikao Mak Ivan iz Artoratorija, onda jednu Valerija, jednu Marta Petek, jednu Katarina Petrać, opet jednu Valerija, tako da je bilo tu i same suradnje između umjetnika. Evo i sad smo u adventsko vrijeme nabavili tepih, on toči umjetnu travu koja je dole više zbog hladnoće i takve 2 plinske grijalice, tako da sad stvarno vidi se promjena iz aviona. Poboljšali ste uvjete definitivno. S tim da smo tu sad održavamo zimski period kak je korona, tu sad održavamo koncerte, stvarno možemo reći da to na nešto liči. Da, svi koncerti se odvijaju vani, a nama je ugodno onda u takvom uređenom prostoru. Dobro, fino, drago mi je evo da ste uspjeli ostvariti zapravo skoro sve projekte koje ste si i sami zamislili, ali naravno nekako najvažnije ono što moramo posebno istaknuti je upravo tih 20 godina Vrbovečke udruge mladih, to je jedna velika obljetnica zapravo za vas, a ono što je i tu bitno i potrebno istaknuti je i kratki promo spot povodom obilježavanja 20 godina, a o tome će nam nešto reći i naš gost Augustin Koprić. O čemu se radi? Pa evo, ja ću samo ukratko, ja sam u stvari uskočio na Marijev poziv. Mario mi se javio jedan dan i rekao da VUM obilježava ove godine 20 godina i da bi volio da se snimi neki kratak video kojim bi se to obilježilo. Pa smo onda u jednom brainstorming sessionu na kavi prodiskutirali o raznim opcijama i mogućnostima, pa da li bismo snimali nešto dokumentarno ili ne, i na kraju smo se složili, ako vi i vaši slušatelji su možda upoznati sa jednim starijim spotom reklamnim za garaže koji sad već ima 15 godina, koji su radili članovi Marko i Igor Prša, čini mi se, 2007. U kojem se pojavljuje nečija stara baka i poanta cijelog spota je kao da godine nisu važne za izlazak u garaže. Meni je to bilo jako duhovito, ja se sjećam tog spota još od puno ranije kad sam ga gledao prije možda 10 godina. Tako da sam predložio Mariju da snimimo u stvari neku varijaciju, nešto kao nastavak u stvari na taj spot. Pa što se tiče samog sadržaja, to je sve što ću vam reći za sad, da vam otkrivam previše. Moramo pogledati svi skupa. Još malo da pričekati i pogledati. Mislim da će biti vrlo duhovito, koncipirali smo to kao niz komičnih gegova, ali ima i jedan onako malo gorko sladak sentimentalni završetak, mislim da bi trebalo biti jako zgodno. I naravno moram pohvaliti sve članove VUM-a i sve ostale koji su radili na spotu koji možda nisu članovi VUM-a. Okupili smo nekih recimo 20-30 ljudi sve ukupno, ja mislim, u tom
cjelodnevnom u stvari snimanju. Spot je u stvari snimljen u nedjelju. Montaža je već pri kraju, imamo još nešto malo posla, ali evo mislim da do kraja mjeseca možete očekivati ubrzo, dakle. Da osvane na društvenim mrežama Vuma i ostalim stranicama. Da, tako da pratite naše društvene mreže i nadamo se da će vama to biti zanimljivo, kao što je nama bilo zanimljivo snimati i sudjelovati. Ja sam 100% sigurna da će biti zanimljivo. Evo, svi skupa jedva čekamo s nestrpljenjem zapravo da to izađe. Što se mene tiče, spomenuli smo ono sve što smo planirali. Ako vi još imate nešto za dodati, da pače, evo, na kraju. Može, Mario. Evo, još samo bih dodao, povodom 20 godina, moram pohvaliti grad Vrbovec, znači koji je uložio sredstva, te sad još su u tijeku radovi, trebali biti do kraja godine gotovi, znači kompletno i uređujemo WC, znači sve se srušilo, Matija Fukat je napravio te nacrte, sve što treba, evo i sad je tu u procesu i to je stvarno za 20 godina jedno ozbiljnije ulaganje, evo mislim da smo se služili, hvala gradu, ali s tim da još gotov je projekt energetske obnove koji se čeka, nismo tu samo mi i ne znam i tenisski klub koji još već tu se čeka natječaj EU da se otvori i još smo paralelno s tim, znači grad je prijavitelj na Ministarstvu kulture, to je natječaj javnih potreba u kulturi i sada na podskupina rekonstrukcija adaptacije prostora i tu smo prijavili isto možda dio toga koji ne ide energetsku obnovu, pa ćemo vidjeti, evo mi se nadamo da će biti nešto iz toga. To i još jedna stvar, nismo spomenuli, samo u izradi i web stranica. Mi smo imali web stranicu aktivnu, ne znam, da tamo prije možda 7-8 godina, pa je to se stalo, više smo bili aktivni Facebook, Instagram i sad smo se, biti Matija Dananić, naš član, baš se je dao truda i cijelu stranicu je napravio. Čeka samo par slike još da nastavi i to bi do kraja godine isto trebalo biti pušteno u pogon. Tako da imamo još aktivnosti do kraja godine, ali već dio svih planiranih aktivnosti programski smo odradili. Da, ali još ove aktivnosti povodom 20 godina nas čekaju. Još ovih par dana, odnosno tjedana. Dobro, vi ste uredili vaš prostor, garaža. Ja mislim da bi bilo dobro i da možda još za kraj pozovemo slušatelje, evo, da dođu, vide, uključe se i kada bude neki koncert, neko događanje, da slobodno došeću do vaših prostorija. Tako je, to ono što radimo. Na kraju svake emisije pozivamo sve mlade, sve koji se tako osjećaju, kao što ti rekao, godine nisu važne, da nas se pridruže, na koji god način žele doći prisustvovati, sudjelovati na nekim aktivnostima, radionicama, koncertima, doći se podružiti ili doprinijeti bilo čime što misle da bi mogli unaprijediti našu lokalnu zajednicu, svi su dobrodošli. Tako da evo, pozivamo sve da nam se pridruže. Mario? Evo, ja bih samo zahvalio se svim ovim starim članovima, vjerojatno nismo i sve spomenuli, stvarno su maksimalno su pomogli svi koliko su mogli, evo stvarno. I sadašnjima i ovima starima, eto, stvarno hvala. Augustin, još za kraj? Par riječi. Ne, pa... možemo čestitati slušateljima. Tako je, želimo svima sretne i ugodne blagdane. Ekipa, puno vam hvala na gostovanju i ja vama čestitam, evo, na ovom dugogodišnjem radu. Stvarno se trudite, stvarno ste aktivni i nadam se da ćete takvi ostati u budućnosti. Hvala. Hvala.